Ja sam sad 2,5 godine u zajednicu ovdje i ja se još sjećam prvi put kad sam upoznao zajednicu, to je bilo prije 5 godina možda, ja sam radio uvijek puno i išao sam za tjedan, dva u Međugorje i na kraju od putovanja tog sam došao ovdje u Čenakolo i saslušao jedno svjedočanstvo i mene je to dotaklo, zato vidio sam ljudi koji su možda imali probleme u životu i promijenili njihov život i ovdje su našli ono, mogu reći, sreću, ono to što su tražili. I kad se sjeća mene, prije nego što sam ušao u zajednicu, ne znam, ja sam puno radio i uvijek sam htio i napredavati u životu, ići dalje i puno snagu i energiju sam izgubio u tome. I došao sam do jednog trenutka gdje sam malo pao ono, doli sa moralom, nisam više znao što ću raditi, nisam više bio sretan, uvijek sam tražio više. Tu sam već 3 godine i evo, malo pomalo uz svakodnevni evo, rad, molitvu i trud zajedno sa braćom i u svakodnevni naš ritam, ajmo reći, života sam, malo pomalo sam otkrio novi svijet, otkrio sam, kako bi rekli, nove horizonte, ono, ne, nisam više, prije sam bio zatvoren u životu, samo bilo mi je bitno igrati karte, kockati i izlaziti sa prijateljima. Sam je puno bitnije ono, da živim jedan skroman život, normalno, u vjeri, da pomažem braći, da pomažem ljudima koji su oko mene, ono, koji se nalaze tada. Dobio sam puno darova preko zajednice, ono, otkrio sam da svojim rukama mogu napraviti nešto dobro, ono, zaljubio sam se u rad s kamenom. Eto, sad se trenutno nalazim u zajednici Čenakolu, u jednoj stolari. I onaj, tako na taj način pokušavamo, nije samo da se radi, eto, da svaki dan što radiš, ali na taj način ono, eto, ne misliš na gluposti, družiš se s drugima, ono, naučiš se stvari koje nisi nikad prije radio, što ja znam, bude puno zanimljivo ono, tih stvari, ono, osim toga da se fizički umoriš, uvijek vidiš nešto pozitivno iza sebe. I jedan posao lijepi ono, i plus jedno prijateljstvo koje izgradiš s drugima.